Neden sevmişler? Güzel adam bir yapıyor da ne yapıyor? Jak ti pomoći u životu je najvažnije lagati. Prestani dobro ocjene, postižu se u trud i dobro ponašanje. Ne šta Kike, on nema pojma. Ide vrijeme, dođe rok, eto vraga, skok na skok. Ajme, teška života, da mi je bar bit bogat. Ja si pomoća, tražim nešto za uzrat. Poče, nakon sve ljeta počeš put moga svijeta. Umoran sam. Treba li ti smješta? Treba. Ispuniš ti tri želje. Vrijeme je za pola. Ma ne idemo nigdje. Ivane, budi se. Evo štreće se prvi selektivu.